za seniorski rukomet, izvrstan je prvo gol. Prvi gol za Crnogorke dala je Anastasija Marsenić. Marsenić, njen prvi gol na utakmici i 3-1 ima Crna Gora. Odlično izvedena kontra. Krasno, krasno dalje Crna Gora. Marsenićeva, njen treći već gol na utakmici. Igračica s broje 2, Anastasija Marsenić je poentirala, njen prvi zgoditak na utakmici. Teška situacija, ali pogodila je Anastasija Marsenić. Ovdje Crnogorke je prilika za povećanje prednosti i zabit će to sa krila Anastasija Marsenić, a to će kazniti na drugoj strani. Crnogorke, ovo je opet prošla Anastasija Marsenić, njezine drugi pogodak danas, ona je sada prvi strijelac. Opet samo gol za ostatka, ali kratko je, tamo je Anastasija Marsenić. Djevojke iz Crne Gore same pred Karin Kuraut i evo prvog vodstva. I gol, kako je sada opalila to Anastasija Marsenić. Još jednom, evo prilike da Crnogorke ovdje opet poravnaju i to će se dogoditi. Dolazi tamo sa krila, sa brojem 2 Anastasija Marsenić, šesti pogodak. Toga ide kontra Crne Gore, pa se kudi do kraja, morat će šuti, kakav gol, od kud je to padala s 11, 12 metara i pogodila Anastasija Marsenić, fantastičan šut desnog krila Crne Gore, treći njezin gol. Odlično se ovdje snašla, nekako žurim, greško. I na krilo, može u bliži kut, Anastasija Marsenić, sedmi njezin gol. Anastasija Marsenić, također jedan ogroman talenat, igra na poziciji desnog beka. Evo njenog pogotka. Lopta na liniju i evo drugog gola. Ponovo je kontra za budućnost. Ima li gola? Da. Dobro, odbrana. Pratija se vidjeti lopta domaćim igračicama, onda i gol. Nosi kako ime nose i znaju da je ovo jedan od najboljih klubova. Iz velike razine šutirove Bojana Rackovića.